Croatia osiguranje je najstarija osiguravateljna kuća i najveća osiguravateljna kuća u Hrvatskoj. Mi smo evo kročili u 129. godinu, na godinu ćemo slaviti 130 godina Croatia osiguranje, neprekinutog rada u Hrvatskoj. I mogu vam reći da analize i istraživanja koje provodimo s vremena na vrijeme pokazuju da je vrijednost imena, ili što se danas popularno kaže brenda Croatia osiguranje, još uvijek strašno velika i ja se zapravo zahvaljujem ovom prilikom i vama i svim našim osiguranicima koji upravo svojom lojalnošću i vjerom u kompaniju održavaju ovako dobar status, ovako dobar rating i rezultat kompanije. Ja bih samo, ako mogu iskoristiti priliku, htio zahvaliti kao prvo svojim djelatnicima koji nisu odustajali, borili su se teško i dugo da se ovo konačno otvori, konačno napravi. Htio bih se zahvaliti podršci koju smo imali cijelo ovo vrijeme od lokalne jedinice, dakle od gradonačelnika. Bez njihove pomoći ovo ne bi bilo ovako brzo gotovo i ne bismo tako uspješno na kraju priveli priču kraju. Eto, nakon 5 godina uspjelo se konačno to završiti. Na našu veliku radost da otvaramo danas stanicu. Što se tiče otoka i grada Korčule, napravilo u stvari jedan izuzetno kvalitetan potez kada je riječ, ili ja bih rekao, nešto što građani Korčule već dugo očekuju. Ova investicija ne mjeri se u milijunima eura, mjeri se u milijunima kuna, ali svaka investicija, ova je 5 milijuna kuna, je vrijedna investicija. I ako zaposlimo 3, a zaposlit ćemo 3 čovjeka, to je hvale vrijedna investicija. Sve ono što je potrebno osiguranicima, sadašnjim, budućim, sa ovoga područja, sada će imati još jedan viši nivo i kvalitet usluge. Drago nam je da smo kroz ovu vrstu usluge, da ćemo biti sad nazočni u gradu Korčuli. Drago mi je što ćemo svakako podići razinu sigurnosti na prometnicama u gradu Korčuli i okolici. Stanica je najsuvremenije opremljena, pa stvorili smo uvjete za otvaranje novih radnih mjesta. Dobrodošli su nam naravno svi i evo, nadamo se da će ta stanica za tehnički pregled ne podići samo razinu sigurnosti, nego da će u investicijskom ciklusu doprinijeti da i grad Korčula može svima pružiti još veću dobrodošlicu. Pravac i kretanje kako i sve druge stanice za tehnički pregled u Hrvatskoj. Pa radit će nas 3, znači 2 nadzornika i 1 referent za registraciju vozila.